Ovce moje, slušaju glas moj, ja ih poznajem i one idu za mnom. Ja im dajem život vječni, te neće propasti nikada i nitko ih neće ugrabiti iz moje ruke. Otac moj koji mi ih dade, veći je od svih. I nitko ih ne može ugrabiti iz ruke očeve. Ja i otac jedno smo. Oni koji su Isusovi, oni slušaju njegov glas, kaže. Pristaju uz njegov glas, uz njegovu riječ. I prepoznaju glas pastira unutrini, u srcu. Gospodin ti daje da prepoznaš zaista njegov glas. Taj glas te krijepi. Taj glas, ta riječ te osvježava, ispunjava milinom. Taj glas ti unosi novu snagu, vedrinu. Ispunjate duhom Božim, ispunja te ljubav, on te ponekad i prekorava i opominje, ali ne da se osjećaš loše, nego kako bi izašao iz toga zla. Taj glas Isusa prepoznaju oni koji su njegovi, oni koji zaista slušaju, a slu, taj se glas sluša ne ušima tijela, nego ušima srca, prima se srcem. I Isus kaže, ne vjeruju oni koji ne slušaju glas moj, koji nisu takvi da prihvaćaju moju riječ. Oni koji slušaju taj glas koji pristaju uz njega njegovu riječ, kaže Isus, ja ih poznajem te i one idu za mnom, oni takvi ljudi. I znamo poznavanje je iskustveno poznavanje iznutra, iz srca svoga, poznajem gospodina, blizak sam s njim, sjedinjen sam s njim, želim i hoću, imam volju ići onim putem kojim je on išao, ići za Isusom znači nasljedovati njegovu misao, nasljedovati njegovu riječ, činiti po njegovoj riječi. Zato Isus kaže da oni koji samo slušaju njegovu riječ, a ne vrše je, su nared ljudima koji grade kuću ne na čvrstom temelju. On traži slušati i vršiti. Kada kaže Isus da im daje život vječni, onda se taj život vječni sastoji u tome da upoznaju Otca. Poznavanje Otca nama dolazi kroz, kroz njega, kroz Isusa, kroz njegovu riječ. Ta riječ Božja je za nas toliko važna jer mi znamo da je ta riječ sam Bog. I mi znamo On je ostao s nama u svojoj riječi. On jeste ta riječ primiti riječ znači ući u život vječni sada, biti dionik jednog novog života, nevidljivoga. Ući u dubinu te riječi i primiti je i nasljedovati. Znači, dobiti od Isusa život vječni. I kaže Isus tu, u tom daru vječnog života, u daru vječne ljubavi, ne može niko te istrgnuti, tu si siguran. Ne postoji nikakva sila koja bi te mogla ugrebiti, ne postoji nikakva snaga, nikakve nema veće snage, sile zla koja bi te mogla iz toga istrgnuti. Tu u zajedništvu oca i sina koje ulaziš preko sina koji je vrata, preko njega ulazeći u život vječni, u zajedništvu biti s Bogom, sjedinjeno života s njim ne možeš, očekivati nikakvu sveću snagu da bi te pobijedila. Tu si siguran, tu je sva tvoja sigurnost. Ja i otac jedno smo, kaže Isus. Jedno. I mi znamo da se ta tvrdnja ne odnosi samo na neku zajedničku moć Isusa i oca, nego Isus je na jedan način namjerno nedorečen i daje nas da se ovdje radi o onom dubokom jedinstvu između oca i sina duboko o tajstvo jedinstva. Zato, slušamo ispravno, židovi zaključuju, žele ga ubiti zbog toga jer je to rekao ja i otac jedno smo. Slušajmo sada nastavak, židovi ponovno pograbiše kamenje, da ga kamenuju, Isus im odgovori, mnoga vam dobra dijela očeva pokazah, za koje me od tih dijela kamenujete. Odgovorišemo židovi, zbog dobra te dijela ne kamenujemo, nego zbog hule što ti čovjek sebe Bogom praviš. Odgovori im Isus, nije li pisano u vašem zakonu, ja rekoh, bogovi ste. Dakle, oni su ga ispravno shvatili kad je rekao ja i otac jedno smo. Oni ga žele ubiti jer prema njima ti sada sebe praviš Bogom. Isus je tu jasno izrazio ponovno naj svoj identitet. Tko je on? objava Božjeg lica, savršena zato što, samo zato što je on sam Bog. 34. redak odgovori, nisu nije li u vašem zakonu? Ja rekoh, bogovi ste. Ako bogovima nazva one kojima je riječ Božja upravljena, a pismo se ne može dokinuti, kako onda vi onome koga otac posveti, posla na svijet, možete reći huliš, zbog toga što rekoh, sin sam Božji. Ako ne činim dijela oca svoga, nemojte mi vjerovati. Ali ako činim, sve ako meni i ne vjerujete, dijelima vjerujte. Pa uvidite i upoznajte da je otac u meni i ja u ocu. Na toga ponovno nastojahu uhvatiti, ali on im izmaknu iz ruku. Još jedan vrhunac sukoba između Isusa i nevjernih, onih koji ne prihvaćaju, koji su tvrdokorni. Žele ga ubiti jer identitet, ono od koje on ne prihvaćaju, da je on zaista Bog, da se u čovjeku objavljuje Bog. Ta vjera je i danas strana mnogim ljudima. Ka Isus argumentira iz zakona, nije li pisan u vašem zakonu, ja rekoh, Boga vi ste, gdje je to pisano? U psalmu 82. u šestom redkom. I ta izreka se upućuje na ovaj metaforički naziv način sucima u izraelu imaju naziv bogovi zašto zbog njihovog položaja jer oni dobivaju preko njih narod dobiva sud božji i mi vidimo isus koristi pismo i potvrđuje pismo potvrđuje njegove riječi i on poziva njih da vjeruju iznova da želi u tvrdoću njihovog srca razbiti, tako što, sam, što će im reći, nemojte ajde vjerovati meni, ali vjerujte dijelima, zar možete zanijekati ta čudesna znamenja, ozdravljenja slijepca od rođenja, zar to nije čudesan znak da je otac u meni ja u ocu. Kada su ga oni ponovno nastavljali uhvatiti, odnosno opet jer su ga htjeli ubiti, oni mi je izmaknuo iz ruku, opet su ga htjeli ubiti jer je on izjavio na kraju, preko tih dijela, preko onoga što ja činim, moji čudesa, vi ćete upoznati ono što je malo prije rekao, da je ja i otac jedno smo. Sada je to izrazio na drugačiji način. Da je otac u meni, ja u otcu. Opet je izrazio jedinstvo s otcem na jedan dubok način. Ja sam u ocu i otac je u meni. Ja i otac jedno smo. Kao da im je rekao, pa povjerujte, ako ne vjerujete mojim riječima, vjerujte dijelima, kako bi sami iskusili da je u meni prisutan onaj objavitelj, da sam ja objavitelj onoga koji je u meni i da preko mene ulazite u duboki i najdublji odnos oca, da upoznajete oca. Oni opet to odbacuju. I kaže nam Ivan u 40. redku i ode ponovno na onu stranu Jordana, na mjesto gdje je prije Ivan krstio. I ostao ondje a mnogi dođeše k njemu i rekoše mu, Ivan da duše ne učini ni jednog znamenja, ali se sve obistinilo što je rekao o ovome. Mnogi ondje povjerovaš u njega. Ipak ovaj deseti, ovo deset poglavlje završava tako što, što Isus ide, on je odbačen, nije prihvaćen. Možemo reći nešto što židovi imaju u, i što mi kršćani imamo u starom zavjetu, jedno pretkazanje kako će Bog otići, napustiti hram, neće više biti, tako to vidimo ovdje. Hram sada u ovom trenutku više nije, kao da nije mjesto Božije prisutnosti jer Isus je odbačen tu u središtu hrama i to od onih koji se najviše kunu u hram, koji se najviše kunu u Boga. Istjerali su ga je veliko ogromnu hladnoću, u ljudskim odnosima i sada ide na onu stranu Jordana gdje je Ivan krstitelj krstio, a znamo tu je klima puno toplija. Kao da kaže evangelist, Isus je sad potrebna da se obnovi od tolike hladnoće, od tolikih teških odnosa, on ide u toplinu. Toplinu kraja i vidimo ljudi ondje, mnogi povjerovaše od njega, ipak je okružen određenim prihvaćanjem, određenim pristajanjem. Nije doživio potpuni neuspjeh, fijasko nego ima i onih koji ga priznaju, pristaju uz njega. Evo, neka nam gospodina kraju ovog desetog poglavlja dadne milost, da i mi budemo i ostanemo uz Isusa, da sva ona tvrdoća srca moga duše, gdje odbijam njega prihvatiti, njegovu riječ čuti, neka ona se otopi, a da uđem u toplinu, evo zaista odnosa s Isusom, u intimnost, da provođem kroz njega, koji je vrata, u vječni život, već sada, već ovdje, to nije samo nešto za buduće, nego sada postajem dionik života vječnog kada ulazim kroz ta vrata, kroz vrata vjere, kroz Krista, prihvaćajući njega, njegovu riječ. Molimo Gospodina Duha Svetog da primimo i srcem slušamo i čujemo onu riječ, riječ života vječnog, riječ koja je duh i život za nas, život vječnim da po njoj primimo život u izobilju kojeg je on došao dati. Molimo Duha Svetog da zaista budemo njegove ovce, da idemo za njim, da činimo po njegovoj volji, da omekša onama nama svaku tvrdoću srca i duše, da zaista upoznamo da je u Isusu prisutan Otac, da je Otac i Sin, da su jedno, i da iskusimo, tu smo mi pozvani ući, to je naš cilj, to je naše odredište. To je izvor iz kojega smo nastali, to je onaj poziv vrhovni koji je odzvanja unutrini bojića, dođi u to duboko zajedništvo oca i sina, zaroni u njega jer zato si stvoren za ljubav vječnu, za ljubav prolazno.